Halid Bešlić i 5 životnih priča. U svijetu u kojem često zaboravimo jedni na druge, postoje ljudi koji i u najvećoj slavi ne zaborave biti humani. Takav je bio Halid Bešlić, legendarni pjevač, zvijezda, ali prije svega čovjek. O njemu se mnogo pisalo, ali priče koje su o njemu ispričali obični ljudi, prijatelji i poznanici govori najviše. One pokazuju da se iza glasa koji je punio dvorane i srca publike nalazio čovjek koji je znao stati, pogledati u oči i pomoći, tiho i bez reklami. Bio je mnogo više od popularnog pjevača narodne muzike. Bio je simbol dobroti, skromnosti i ljudskosti. Među brojnim pričama koje svjedoče o Halidovoj dobroti izdvaja se i ona Vernesir koja se dogodila prije 15 godina dok je radila u marketu na ciglanama u Sarajevu. Često nam je dolazila jedna starija gospođa koja je živjela preko puta. Bila je uvijek ljubazna i skromna. Jedno jutro dolazi ona opet na kasu, vadi stvari iz korpe i kaže mi: "Kćer, otkucaj do 10 maraka, a ako čaj može stati u to, dobro, ako ne, vratit ću ga." Ja sve otkucam i eto, sve se fino uklopilo u tih 10 maraka, prisjetila se Vernesa. U tom trenutku iza skromne žene stajao je Halid Bešlić sa suprugom Sejdom. Kada je žena krenula prema izlazu, Halid i njegova supruga su pošli za njom, uzeli kolica i svi zajedno se vratili nazad u market. U međuvremenu ja sam već otkucala Sejdi račun i ostavila joj kese da pričuvam. Kad su se vratili, vidjela sam da Halid i njegova supruga imaju 2 puna kolica. Na kraju račun je bio preko 1100 maraka, dodaje Vernesa.